Znači, 5 dana već prikupljamo potpise. U prvih 5 dana, zahvaljujući našim volonterima, članovima stranka, Hrvatske stranke prava, Hrvatskih suverenista, uspjeli smo prikupiti do jučer, do 17 sati, 157.000 potpisa. Još uvijek očekujemo dodatan broj knjiga koji dolazi s terena. Pokušavamo to sve logistički pokriti što bolje možemo. U ovom trenutku smo zadovoljni dinamikom prikupljanja. Pogotovo nakon prvog dana, nakon nedjelje, nakon medijske prisutnosti koju smo dobili, ljudima je puno jasnije za što se zalažemo i koji je naš cilj sa ovom referendumskom inicijativom, a to je veća demokracija u Republici Hrvatskoj. Što se tiče same dinamike, kao što sam rekao, ovo nam je prvi vikend, ja bih rekao udarni. Očekujemo veliki broj potpisa tijekom vikenda. Očekuje nas lošije vrijeme sljedeći tjedan, to su sve neki problemi s kojima ćemo se morati mi i volonteri i članovi stranaka potruditi da pokrijemo što bolje možemo. Objavili smo punu listu lokacija za prikupljanje potpisa koji se može pronaći na zaštitimohrvatskukunu.hr. Mislim da je tu zapravo vlada na jedan način ne može se braniti od naših pitanja. Jer pitanje nije stvar eura ili kune, nego stvar odlučivanja hrvatskih građana o budućnosti svoje domovine. I to je nešto što oni ne mogu ulaziti u prepreke. Oni mogu ponavljati svoje mantre da je to već odlučeno na izborima, odnosno na referendumu za ulazak u Europsku uniju, što nije istina. To je polovična istina. Hrvatska ima pravo odlučiti u kojem trenutku će ući u europodručje, kada će prihvatiti euro. To ne smije biti dekret jedne osobe i njegovih interesa, već odluka hrvatskog naroda da odlučuje svoj sud. Imamo stvarno jako puno nam se ljudi javlja i imaju različite motive zašto žele potpisati ovo. Čak neki pobornici eura, odnosno oni koji smatraju da bi trebali uvesti euro, su za ovu inicijativu upravo iz tog razloga što smatraju da bi oni trebali odlučivati to. Ako se referendum i održi, odnosno kad se održi, mogao se održati da je vlada htjela i, ja bih rekao, savjetodavni referendum u kojem bi se ispitalo volja građana, gdje bi građani rekli žele li euro ili ne. Mi ćemo se boriti da kuna ostane u ovom trenutku. Trenutno se nalazimo u najvećoj ekonomskoj zabilježenoj krizi na svijetu, u povijesti čovječanstva, i to su neke stvari koje ne možemo olako shvatiti, pogotovo ne toliko olako da sad srljamo u jednu novu monetarnu uniju koja zapravo neće se podlagati Hrvatskoj, nego će imati svoje interese.